Bura se u potpunosti smirila, čak i od zadnjih par minuta palo i nekoliko kapi kiše, kiša koju svi ovdje u Crikvenici i okolici tako željno očekuju. No, vatrogasne postrojbe i dalje dežuraju duž cijele vatrene linije. Na jednom od takvih punktova je i naša ekipa. Ovdje su vatrogasci iz Novog Vinodolskog, upravo im je sad stigla smjena i moram reći da Motorola radio veza neprekidno radi jer stalno dojavljuju da se negdje aktiviralo neke manje požarište pa moraju intervenirati. Ključna stvar danas se dogodila još rano jutro kad su četiri kanadera uspjela ugasiti one najveće plamenove. Evo jednog kratkog podsjetnika. Pomoć iz zraka stigla je u Selce s prvim smirivanjem vjetra. Olujna bura zbog koje kanaderi nisu mogli poletjeti bila je glavni saveznik vatrenoj stihiji na području Kvarnera. Jutro poslije neprospavane noći, prizori kao iz filmova katastrofe. Sivilo i pustoš. Sve je spaljeno. Ružno, kaj da vam kažem. Nije bilo odmora čitavu noć. Iako iscrpljeni na rubu snaga, vatrogasci iz svih županija u smjenama dežuraju na požarištu. Iza njih je najgore. Uzaludan posao, jedan je požar bježao, ali evo, nismo se dali, hvatali smo ga, trčali za njim i uspjeli smo ono najbitnije, a to su stambeni objekti, osigurati. Kuće u brdima su obranjene. Strašno, još smo pod šokom i još ne možemo doći na sebe. A od Ružićinog krovišta ostalo je ovo. Dok je gorjelo, ona je sunucima spašavala živu glavu. Bježali smo, u sekundi se to dogodilo, dim se nadvio. U oblaku dima, pepela, vatre i panike bila je vojska. Ljudi su došli direktno iz vojarne, čak i bez opreme, odmah su išli na požarište, oprema je naknadno svima za njima došla. U dramatičnoj borbi priskočili su u pomoć vatrogascima, državnoj upravi za spašavanje, policiji, mještanima, ali i turistima. Jer tamo imamo problema. Tek jutros, kratak predah u Crikveničkoj sportskoj dvorani. Gasitelji već sada ne dvoje, požar je podmetnut. Izgleda ipak ljudski faktor. Potpomognut onom velikom burom koja je stvarno napravila i prelaz preko s jednog brda na drugo brdo. Procjenjuje se da je izgorilo više od 500 hektara površine. Šteta će se tek zbrajati, kao izlazak na teren. Enormni troškovi, tako da ova intervencija košta milijone. A još nije gotova. Sanacija opožarenog trajaće nekoliko dana. Na nekim mjestima vatra još tinja. Andrija, dosadašnja istraga upućuje na to da je golema šteta izazvana ljudskim nemarom. Zna li se neki novi detalji i kada će se znati razmjeri štete? Razmjeri su manje više poznati. Izgorilo je 600 hektara guste borove šume i ostalog raslinja. Što se uzroka tiče, njih će morati otkriti policija svojom istragom. Čekamo prve rezultate, prve nalaze. Danas su intenzivno tijekom cijelog dana tu češljali nekoliko kuća za koje pretpostavljaju da je baš od njih možda krenuo ovaj katastrofalni požar koji je, kažem, progutao više od 600 hektara šume. Naravno, ljudski nemar po stoti put, ko zna koji put je izazvao tako jedan katastrofalan požar i ponovo aktualizirao pitanje koje su stvarne, jedine, realne kazne koje bi trebalo propisati ljudima koji naprave ovako veliku štetu. Turiste je danas obišao resorni ministar, dobar dio njih se vratio, stižu i novi gosti. Pa sinoć i jutros je bila velika panika, što je ljudski razumljivo, lako objašnjivo. Ipak su to ljudi koji su došli ovdje na odmor i kad su vidjeli one strašne scene, nije im bilo ni lako ni ugodno. Velika je kolona bila jutros iz smjera Crikvenice prema autocesti, nekoliko kilometara, kažu 20%. Neke procjene da je turista napustila Novi Vinodolski i Selce. Međutim, ovdje nas ljudi uvjeravaju da se velika većina njih i vratila. Tijekom dana ih je posjetio i resorni ministar Veljko Ostojić, vjerojatno kako bi još je dao jedan psihološki moment ljudima da poruči sve u redu, kako bi se oni ovdje pa kratili. Nemamo pojma jer smo mi pobjegli, već imamo malo dijete i išli smo mi za Crikvenicu i poslije za Kraljevicu. Nije dobro. Nije dobro. Bili smo u Selcu jučer, bilo je puno dima pa smo izašli van. Djeci su počele suziti oči i nije se moglo disati pa smo se maknuli. Bilo je malo napeto jučer, ali evo, je sve bilo super, osoblje je bilo na nivou, sve super, zadovoljni smo. Uživajte. Iz Državnog centra za zaštitu i spašavanje malo prije sam dobio informaciju da je aktivan još jedan požar u okolici Bakra, gori otprilike 3 hektara nisog raslinja, no 120 vatrogasaca i tamo požar drži pod nadzorom.